U vijestima u pola sedam pogledajte. Kako su na poslanička pitanja odgovarali potpredsjednik vlade Momo Koprivica i ministar pravde Andrej Milović. Zašto poslanici parlamentarne većine na zakonodavnom odboru nijesu podržali izmjene zakona o Ustavnom sudu koje su predložili, a tiču se produženja granice sudijama za odlazak u penziju. Kakva je situacija sa požarima na sjeveru Crne Gore i kako se vatrogasci bore sa vatrenom stihijom u Nacionalnom parku Durmitor? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.